Pa Momčad je u najbolje moguće atmosferi, naravno nakon tri pobjede. Hajduk je Hajduk, kad je najbolji, kad nije u najboljem stanju, to je veliki hrvatski klub koji mi apsolutno poštujemo, njihove igrače, njihovog trenera. Imaju oni jako, jako puno kvalitete u Momčadi, tako da nas čeka težak zadatak. Evo, htio bih vam predstaviti našeg novog igrača, Jergena Čeberka. Igrača, do danas igrača Laska, austrijskog Laska. Inače igrač koji igra na poziciji ljevog stopera i ljevog beka. Neko vrijeme je bio u Lasku, inače ima i nastup za ukrajinsku reprezentaciju, bio je kapetan u 21 ukrajinske reprezentacije i to je igrač kojeg smo doveli na jedinu polugodišnju posudbu s opcijom otkupa.